U mjestu Paz u općini Cerovlje održana je prigodna svečanost povodom završetka sanacije orgulja u crkvi Uznesenja Blažene Djevice Marije i sanacije zida oko crkve Svetog Vida. Riječ je o kulturnoj baštini koja je obnovljena zahvaljujući sredstvima Ministarstva kulture i medija te Županijskog odjela za kulturu i zavičajnost. Pročelnik Vladimir Torbica istaknuo je da Istarska županija ima tri prioriteta u obnovi kulturnih spomenika, a to su kašteli, freske i orgulje. U ovom slučaju ono gdje smo mi daleko najviše pomogli su orgulje u crkvi i jako nam je drago što smo pomogli da se još jedan instrument s početka 19. stoljeća sačuva i što je još puno bitnije za nas da se koristi. Jer sve što radimo ne radimo radi toga da bi obnovili zidine, nego nastojimo ulagati sredstva poreznih obveznika tamo gdje ljudi koji žive na nekom prostoru imaju od toga nekako i koristi što su njihove želje. Radi se o jedinstvenim i rijetkim orguljama na području Istre, ali i Hrvatske, koji još jedino postoje u Franjevačkom samostanu u Rovinju i jedne u Dubrovniku. Obnovili smo orgulje Rigger Gibrider, znači iz 1895. godine. One su znači izgrađene u Austro-Ugarskoj, današnja Češka, u ono doba Moravice grad. Ove orgulje u Pazu vjerojatno su kupili vlasnici dvorca Belaj. Također na oplati orgulja piše Cerovlje, znači došle su, dopremljene su vlakom na željezničku stanicu Cerovlje i onda su poslije bile sastavljene u našoj župnoj crkvi u Pazu. Glazbenik Ivan Tominić, rodom iz pazinskih Novaki, a koji živi u Rimu, odsvirao je na obnovljenim orguljama dvije skladbe, tako da su gosti svečanosti mogli čuti i kako one sada zvuče. Kao što znate, općina Cerovlje već je sada to potvrđeno i dokazano da je kulturno bogata i sa tog aspekta, pored svih projekata koje radimo, a tiču se komunalne infrastrukture, ove obnove i restauracije i dovođenje u jedan zavidan nivo kulturnih dobara doprinijet će sigurno nekoj budućoj ponudi u kvaliteti, da li u smislu turizma, u smislu veće ponude za općinu Cerovlje. Zid crkvice Svetog Vida, koja je okružena grobljem i podignuta 1461. godine na glavici, s koje se prostire prostran vidik na Boljunsko polje, saniran je zahvaljujući financijskim sredstvima Ministarstva kulture i medija, a u idućem razdoblju planiran je nastavak sanacije i same crkve. Više o obnovljenim kulturnim spomenicima u općini Cerovlje donosimo u sutrašnjem izdanju emisije Art Istra u 21 sat.